Bismillahirrahmanirrahim. Fastaqim kema umirte wa man tabe ma'ake wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Sadakallahu azim. Da bismo pravilno razumjeli život na ovom svijetu, neophodno je pokušati razumjeti živote naših najodabranijih prethodnika. Poslanik alejhi selam i u 10. godini poslanstva imao je teških iskušenja. Progoni, mučenje, uznemiravanje muslimana bila je svakodnevnica. U tom periodu poslanik alejhi selam je izgubio Ebu Taliba i Hazreti Hatidžu, koji su mu bili veliki oslonac u njegovoj misiji. Iste te godine poslanik alejhi selam biva kamenovan u Tajfu i odbijen. Također, iste te godine od stanovnika Meke niko nije prihvatio islam i poruku muslimana. Mogao je poslanik alejhi selam riješiti se teških iskušenja samo jednom odlukom, da odustane od svoje misije. Nije mu to palo na pamet. Allah dželešanuhu u Kur'an, u ajetu kojeg citirasmo, je kazao: ti idi pravim putem, kako ti je i naređeno. Neka tako postupe i muslimani, odnosno sljedbenici tvoji koji su sa tobom. Ne budite objesni, on dobro vidi šta radite. U tom periodu je Hazreti Ebu Bekr pitao poslanika alejhi selam: Božji poslaniče, osjedio si? Pa mu je poslanik alejhi selam rekao: osjedila me je sura Hud, u kojoj je ovaj ajet kojeg citirasmo, i njene sestre. Ibn Abbas radijallahu anhu navodi da poslanik alejhi selam nije dobio teži ajet od ovog ajeta. Zašto spominjem ove primjere? Kazat ćemo još nekoliko primjera kroz život Jusufa alejhi selam, kako bismo što je moguće bolje, lakše iz tih ibreta i pouka živjeli na ovom svijetu. Jusufa alejhi selam su posebno voljeli njegovi roditelji. Ta ljubav prema Jusufu alejhi selam je bila razlogom da ga njegova braća bace u bunar, u duboki bunar iz zavidnosti. Pa je ljubav roditelja prema Jusufu alejhi selam bila razlogom da Jusuf završi u bunaru. Bunar je u osnovi loš, ali je on bio razlogom da Jusuf alejhi selam završi na dvoru. Privilegija je boraviti na dvoru. Ta privilegija je bila razlogom da Jusuf alejhi selam odatle završi u tamnici. Tamnica je u osnovi loša, ali je ona bila razlogom da Jusuf alejhi selam nakon toga postane vladar Egipta. Braćo i sestre, zašto spominjemo ove primjere? U životu na ovom svijetu stvari se mijenjaju. Treba znati čitati znakove života. Ako je danas nešto dobro, ne znači da će i sutra biti isto. Ili ako danas nešto nije dobro, ne znači da sutra neće biti bolje. Učimo iz ovih primjera. Biće nam lakši boravak na ovom svijetu. Fastaqim kema umirte wa man tabe ma'ake wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Ti idi pravim putem kako ti je
i naređeno, neka tako postupe i vjernici koji su uz tebe. Obijesni ne budite, on dobro vidi ono što radite. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.